Javna su uz radio koji se sluša i gleda na Dubrovačkoj televiziji. S vama smo od ranih jutarnjih sati, a naravno, kao što sam i najavljivala, danas imamo središnju gošću, gošću jutra, gošću dana. I to sa jednom temom koja je uistinu hvale vrijedna, a na koju, po mom skromnom mišljenju, stavljamo još uvijek premalo akcenta. Dobro jutro ili dobar dan, već sada želim Sandri Dubravčević, koordinatorici volonterskog programa Poduke, koja pripada naravno Udruzi za razvoj civilnog društva Bonsai. Sandra, dobro jutro, dobro nam došla. Dobro jutro tebi, Suzi, dobro jutro svim gledateljima i slušateljima. E, to se zove profesionalno, već određeno. Drago mi je da si uspjela odvojiti vrijeme za nas i na neki način putem i našeg medija ukazati na vrijednost, važnost prije svega i nekako da promoviramo to volonterstvo koje u našem gradu ipak, čini mi se, ima zbilja dobre temelje, barem sudeći po onome što sam vidjela sama, a odnosi se pogotovo na mlade ljude i to je ono što nam dava nadu. Mi smo ovdje sa povodom, sa razlogom. Jedan je novi projekt, a dotaknut ćemo se mi svega i što se radi, i što se radilo i što se misli raditi, ali jedan novi projekt je u vašoj udruzi koji je uistinu jako važan i mislim da bi ga posebice roditelji trebali dobro poslušati. O čemu se točno radi? Znači, riječ je o projektu koje smo nazvali Faktor V, V kao volonterstvo. Unutar tog projekta u programu besplatne poduke koje vode volonteri sam ja koordinatorica, kao što si ti to lijepo rekla, riječ je o programu koji se zove Subota za učenje. Mi smo ovdje zajedno sa našim partnerima, grad Dubrovnik, udruga Fenik za zaštitu obitelji, mladih i djece, i ujedno sa partnerom savjetovalištem Lukaric iz Zagreba došli do toga da je našoj zajednici prijeko potrebno da ovakav jedan program postoji. S obzirom na obaveze roditelja, na sustav obrazovanja u zadnje vrijeme i sve tako dalje, jednostavno neki roditelji si ne mogu priuštiti da plaćaju lekcije. Jednostavno nemaju. Te famozne repeticije koje bi bilo jako zgodno da uopće ne trebaju, već da se u školi nauči. Međutim, u slučaju da djeci uistinu iz različitih razloga treba pomoć, kako postupate? Ovako, kontaktiramo škole, dobri smo sa svim ovim stručnim službama, tu bi napomenula možda najviše sa ovim s kojima smo i partneri, kao što je stručna služba škole Marina Držića, Marina Getaldića, pa škola Centar u gradu, onda škola Lapad, Mokošica, tu sva ta djeca iz tih škola dolaze kod nas, ostvarili smo dobru suradnju. Drago mi je na edukacijama koje organiziramo za naše volontere da dolaze često i upravo ti predstavnici tih stručnih služba, čak i nekoliko puta su bile i ravnateljice tih škola, što znači da oni smatraju ovaj projekt i sam program hvale vrijednim i da je to potrebno, da je potrebna neka suradnja između obrazovno-odgojnih institucija, u ovom slučaju škole, i onda nas kao jedne udruge za razvoj civilnog društva. Je li bilo neobično kada ste se obratili školama, jer evo svjedočimo, dakle, očito jesu li je to pitanje do generacija ili do profesora, uopće nećemo ulaziti u to. Međutim, je li bilo neobično školama kada ste im predložili tako nešto, jer uistinu je jako zanimljivo i jako dobro, s obzirom da je to svojevrstan individualiziran pristup učenicima? Tako je. Sad se ne smijati ovom izrazu, ali ja sam ti, Suzi, doslovce bila Jehovin svjedok. Ja sam ti kao volonterka još na ovome programu išla doslovce od škole do škole, kucala na vrata i pričala o tom programu. Tako da sam se dobro nahodala, dobro sam ispričala sve i svašta. Tako da na kraju, ono, kad bi me svi poslušali, kad bi im objasnila da sam ipak stručna osoba za to voditi i da su naši volonteri isto stručni za to, jer mi gledamo kada izabiremo volontere koji rade sa djetetom, da su to volonteri, ako su na primjer slučajno studenti, na primjer student ekonomije, voli raditi sa djecom, opet da ja njemu pružim nekakva znanja. I zato imamo razne edukacije tipa od stilova učenja, kako kreativno učiti sa djetetom, jer svako dijete je specifično. I onda volonter to treba naučiti, mora prepoznati nekakve stvari
stvori kod djeteta, neko ponašanje njegovo, i naravno da to ne može svatko. To je težak je zadatak pred volonterima i zato sam ja zahvalna stvarno što imam odlične volontere. Jer u stvari to nije samo čak niti učenje, odnosno pomaganje njima da nauče kako učiti i kako pristupiti bilo kojem od predmeta ili tematika koja su im problematične, već u stvari njihovo otvaranje, oslobađanje, jer kažu da stres je ta bolest današnjice, ne pogađa samo, nazovimo to tako, nas radne osobe, već i malo dijete od 5 godina. Stoga pretpostavljamo da su i djeca, posebice u školama kad krenu, i razne obaveze u koje su uključeni i roditelji žele za njih samo najbolje, pa je sport, pa je balet, pa je glazbena. Dakle, previše je ono što kažemo našim lijepim jezikom presinga nad njima. Da, problem je upravo taj presing. Problem je prvo to nezadovoljstvo roditelja. I kad se ti nalaziš u takvoj obitelji koja ima dijete, to se automatski prenosi na to dijete. I onda ti upravo ta osoba koju pokušavaš raditi s tim djetetom na taj način da se on oslobodi toga stresa, jer obično to su djeca većinom iz disfunkcionalnih obitelji. I sada, lako je tebi prepoznati dijete koje je tipa ekstrovertirano, da, pa će on tu svoju agresiju iskaliti ili na sebi ili na primjer na svojim vršnjacima. Lako ti je raditi sa takvim djetetom. Što ćeš napraviti sa djetetom, na primjer, koje je povučeno u sebe, povučeno, koje je to... I sada ne znaš na kraju da li je to dijete koje je tako karakterno, pa ono tijekom odmora stoji samo, ne priča sa svojim vršnjacima, kolegama iz razreda, ili je to jednostavno dijete koje duboko u sebi pati zbog nekakve situacije u toj obitelji. Obiteljskom okruženju, da. A među brojnom, uistinu, svjedoci smo da su razredi sa jako puno djece, tako da je vrlo teško u tih 45 minutica posvetiti se djetetu na pravi način, bez obzira na veliku želju i volju profesora koji s njima rade. Kako su djeca reagirala? Kako reagiraju na ovaj projekt? Djeca su, evo, kratko i jasno oduševljene. Mi smo, evo, ja radim sa djecom već godinu dana, već kao volonterka. Imam tu djecu koju već od tada radim s njima. Ja kao koordinatorica radim sa svim svojim volonterima, sa svom djecom, tako da doslovce znam koje dijete mi što radi, iz kojega programa, znam sve o obitelji, o situaciji i tako dalje. I djeca su popravila ocjene, što je dobar znak, i ne samo to, nego se međusobno socijaliziraju, organiziramo i male onako grupice, nekakva druženja. Ima dosta djece iz 6. razreda i onda iz različitih škola oni se druže, zajedno idu doma sa lekcije i tako dalje. Čak smo organizirali za djecu koje su pokazali nekakav uspjeh, ne samo školski, nego što se tiče ponašanja, jer je bilo dosta ovako ovih malih, izrazit ću se ovu englesku frazu, bulija. Aha, po školama koje smo mi nekako uspjeli smiriti. I to je neka vrsta traženja, nažalost, i dokazivanja. Pažem, jeli, kako ćeš najbolje privući pozornost nego tako što ćeš se na negativan način istaknuti, jer za ono dobro ćeš reći bravo i to je gotovo, a onome negativnom ćeš ipak posvetiti puno više pozornosti. Tako, evo, baš tih primjera par gdje su stvarno napravili veliki pomak smo ih odlučili dugoročno nagraditi, pa je bilo primjera da djeca idu, to sam im organizirala uz pomoć Nikše Vlahušića i udruge Future. Znači, jedan dečkić koji imao problema s matematikom ispravio tu ocjenu i sada ide na satove robotike, ide i na natjecanja iz tehničko, znači napravio veliki veliki nagraditi. Treba nagraditi, naravno, to je poticaj za dalje. Spomenula se da je uglavnom, odnosno da ih je puno šestaša. Da. Koje su inače dobne skupine? Koja su to djeca kojima nastojite da, pomoći? Ja ću reći ovako, nažalost, već 1. razred osnovne škole, znači od 1. do 8. razreda. Porazna činjenica. Porazna činjenica. Jako je teško meni osobno kad mi dijete dođe iz 1. razreda, jer onda znam da negdje sustav griješi. To se ne bi trebalo događati. Kako roditelji reagiraju na vaš projekt i na rad sa djecom? Imate li njihovu podršku, razumijevanje? Nastoje li se oni uključiti, ne bi li riješili i svoje probleme, na taj način pomogli djetetu da stasa izraste u pravu, pozitivnu, zrelu osobu? Ja sam ostvarila neki dobar kontakt sa roditeljima. Ti roditelji mi se nekako
često obraćaju telefonski, znam pričati nekad i po sat vremena, ono, znaju mi djeca reći mama je pričala s vama jučer sat vremena i tako dalje, jer ne samo da mi pričamo o uspjehu djeteta i djetetu, nego i o njihovim problemima, tako da sam ja postala neka vrsta terapeuta. Dobro, to je, to je neko, nešto sa strane što mi se sad dogodilo, onda sam shvatila ne samo da ti moraš raditi sa djetetom, ti moraš raditi sa roditeljem, jer ti je glavni problem u stvari unutar obitelji. Ti moraš mijenjati tu situaciju da bi olakšao i djetetu. Tako, tako da ono, u nastavku ovoga programa smo razmišljali o tome da se stvori jedan dodatni program koja bi bila škola za roditelje. Znači gdje bi mi radili s njima nekakve tretmane, nekako ih ojačali, jer stvarno ima različitih roditelja, od razvedenih roditelja pa se teško nose sa razvodom, pa su to nezaposleni. I njima je potrebna pomoć, apsolutno. Tako je, kako djeci, tako i roditeljima. Je li važan ovaj projekt? I jako mi je zanimljivo, jer nekako vrlo često čujem od ljudi koji imaju, dakle, tu školsku djecu, kako moraju djeci pomagati, a nemaju vremena jer rade po cijele dane, a raditi se mora. Pa čak i bake i djedovi koji su dosta mladi relativno, i oni moraju raditi, tako da toga baka servisa skoro pa i nema, i te pomoći koja je nekad egzistirala skoro se ugasila. Je li to vaše uvažavanje, ono što, jer nekako mi se čini, uvažavate dijete kao osobu, ono što djeci puno znači i što ih možda smješta rame uz rame sa odraslim osobama. Oni su jedan na jedan, radite s njima, dakle, te male osobice sa velikim potencijalom, ali negdje začahurenim unutra i ne može iz razno raznih problema i razloga izaći. Je li to ono što u stvari mislite da je bilo baš potrebno djeci? Rekla sam u početku, mi smo udruga. Udruga za razvoj civilnog društva. Svako to dijete je budući građanin koji će pokretati to društvo. Ako mi njega već u startu napravimo aktivnim građaninom, naravno da će samo društvo bolje funkcionirati. Znači, odmah od starta treba raditi sa tom djecom, tako da im pružiš nekakvu nadu da ako budu obrazovani, da će možda i uspjeti u životu. Mislim, teško je govoriti danas o tome kad znamo porazne činjenice da je 45% mladih nezaposleno. Da. Meni je to teško govoriti, ono, inzistirati na tome i govoriti ako imaš obrazovanje, ako imaš fakultet, da ti to automatski znači da ćeš ti naći posao. Ne, s fakulteta ili na berzu rada, ne, ili s kuferom u neku potrebu za boljom srećom, nažalost. Nažalost, ali veliki je odljev tih mladih intelektualaca, da ne govorimo uopće, ljudi idu za boljim. I ne možemo im, nažalost, zamjeriti. Ne možemo. Tako. Zato je ovaj dio, kad ti spominjem aktivni građanin, onda to smatram da je to mlada osoba koja će napraviti promjene, koja će malo više biti angažirana u samom društvu čiji je član. Odlično. Dakle, možda nismo rekli, dakle, ta subota za učenje, gdje se odvija, kako se odvija, kada se odvija i ima li to neko razdoblje od kad do kad, kako funkcionira? Evo, to ti funkcionira u toku školske godine. Istina, evo, imala sam i jučer, imat ću i danas popodne, nam je krenulo... Dakle, subota je samo onako fora naziv. Subota je u stvari naziv koji je preuzet od Suzane Ric, jer ona provodi isti program od 2013. godine u Zagrebu. I onda nas je nadahnula na to i s njom i surađujemo i bila je nekoliko puta u Dubrovniku i na edukaciji koju je držala i u posjetu ovako, čisto zato jer smo ostvarili nekakve dobre prijateljske odnose. Jedan put se odvija tijekom tjedna, znači četvrtkom u prostorijama poslije diplomskog centra. Ovom prilikom se i zahvaljujemo gospođi Tanji Grzilo koja nam prepušta učionicu na korištenje. To nam puno znači jer mi nemamo svoje prostorije, imamo prostorije ureda u zgradi TUP-a, ali to nije adekvatno. Nije adekvatno, niti dostatno da bi se mogli odvijati ovakvi programi. Dakle, ovo što ti spominješ često, a ja nekako zanemarujem, možda je to zanimljivo slušateljima i gledateljima, da je riječ u stvari o individualiziranome učenju, znači jedan na jedan. Znači u toj prostoriji ne smije biti, nije da je ono tipično frontalno učenje kao što dijete dobije u školi, nego znači da jedna osoba radi sa jednim djetetom na jednom predmetu koje se odluči na
početku godine. Znači, mi gledamo zajedno sa, ne znam, određenim predstavnikom škole i stručne službe kakve je ocjene to dijete imalo. Gledamo da li treba nešto ispraviti itd. I onda radimo, znači, na tim ocjenama i onda eventualno pokušavamo, što nam se uvijek pokazuje dobro, da radimo i na drugim predmetima na taj način da učimo dijete kako učiti. Da, to je vrlo često. Da pronađemo tu tehniku koja njemu najbolje odgovara. Neka djeca imaju taj vizualni stil učenja, neki auditivni i onda moramo to otkriti. I onda čim uznak način na koji on uči, on može sve predmete naučiti čak i sam, bez pomoći mama, tata, nas ili baka i djedova. Ovo je odlično jer, kao što si rekla, neka su djeca ekstrovertna, neka introvertna, dakle otvorena, zatvorena. Nekima jednostavno treba samo pronaći način kako im približiti gradivo, a za to se nema dovoljno vremena u onih spomenutih 45 minuta na satu. Jeste li se susretali možda ovih dana se ponovno aktualizirao problem disleksije djece koja su nekako, čini mi se, tijekom godina kao zapostavljena, odnosno nedovoljno dobro shvaćena, ne razumiju ih ljudi, da uistinu imaju problema, a nije im potrebno previše da bi samo možda malo više vremena zaraditi. Naime, neko šta je problem disgrafije, diskalkulije i tako tih poteškoća u učenju je bio zanemaren. Sada stručne službe već od starta uspiju to pronaći. Zna se da dijete ima tu neku poteškoću u učenju, radi se s njime. Stručne službe rade s njime, profesori su upoznati s time, to djeci treba malo više vremena, ali više nije tabu tema kao što je to nekoć bilo. Jer se smatralo nekoć da su djeca jednostavno glupa, što je bilo grozno, grozno uopće. I lijena. I lijena, ja se sjećam te formulacije, da. No, dobro. Mi radimo sa tom djecom također. Imamo nekoliko djece sa tim problemima poteškoća u učenju. Imamo nekoliko djece koje rade i po posebnom i po individualiziranom programu u škole. Prilagođeno njima. Da, tako da. Tako da još dodatnu pažnju dobiju ovih 2 sata što rade s nama. Odlično. Sandra, je li društvo, odnosno vrednuje li društvo dovoljno volonterstvo kao takvo? Po tvom mišljenju? Po mom mišljenju fali nešto. Mi smo, valja kako izlazimo u stvari iz tih godina, odnosno desetljeća socijalizma, moramo naći vremena da se nekako otvorimo tih pozitivnim stvarima volonterstva koje pruža Zapad. Na Zapadu je krajnje nekako drugačije mišljenje prema samome volonterstvu. To je dio i školskih aktivnosti, na primjer u Kanadi su učenici moraju odvolontirati neko vrijeme. Znači, koliko je važno samo volonterstvo kao izdvajanje slobodnog vremena da bi ti učinio nekome nekako neko odnosno, dobro. Opće dobro za lokalnu zajednicu. Tako. Kratko rečeno. Ja bih voljela iskreno, na primjer, da ima puno više mladih koji volontiraju. Evo, nekako u ovom programu u kojem trenutačno sudjeluje 8 volontera, to nam je nekako bio cilj. Mi ćemo se, naravno, kad dobijemo i adekvatni prostor, ćemo i povećati broj volontera. Meni je teško uvijek odbiti nekoga volontera koji bi htio raditi sa djecom. To volontiranje s djecom bi ja rekla da je popularno dosta. Svi bi volontirali sa djecom na različitim programima, pogotovo ovako nekome. Tako za subotu za učenje postoji već lista čekanja. Nažalost, postoji lista čekanja od strane roditelja i djece. Mi smo, nažalost, u takvoj situaciji da ne možemo više primati upravo zbog toga što nemamo adekvatan prostor. Mi ćemo ovim putem apelirati na naše gradske oce da za ovako hvale vrijedne i ljude i akcije i projekte iznađu i vremena i mjesta i financija kako bi se taj program mogao razvijati pravim smjerom, kako bi se smanjile liste čekanja onih koji žele raditi, a posebice onih kojima je pomoć potrebna. Jer naravno
u adekvatnim prostorima sa adekvatnom stručnom pomoći, to bi se puno brže sve rješavalo i de facto bi volontirali ljudi kada treba dijeliti cvijeće, kada treba raditi neke stvari koje nisu tako teške kao pozadina čitave ove priče, jer nismo naglasili koliko je u stvari to problem današnjice, koliko je to u stvari teška priča. Kad pričamo o svemu tome, uključivanje mladih, meni je bilo jako drago skoro nedavno na dodjeli tim divnim ljudima, što mladim, što onima koji se mladi osjećaju, a još uvijek žele pomoći i smatraju da imaju dovoljno snage, force i želje za učiniti dobre stvari, primijetiti koliko ljudi u stvari želi zajednici dati sebe na neki način, dati sebe i svoje slobodno vrijeme. To me je oduševilo, moram priznati. Eto, vidjela si i sama, bilo je negdje oko 100 ljudi na samoj dodjeli. Naime, za ove koji ne znaju, pričamo o Međunarodnom danu volontera koji se svake godine slavi 5.12. Ove godine se to održavalo u Lazaretima i održali smo, znači, dodjelu nagrada u 3 kategorije. Pobjednik je bila organizacija SKAC. Mladi ljudi, krasni. Tako, mladi, divni, krasni ljudi koji isto rade dobre programe. Samo taj pokazatelj koliko je ljudi došlo, te nagrade, sve to ide u pravcu razvoja volonterstva. Upravo ta organizacija Međunarodnog dana volontera je bila unutar projekta Faktor V. Znači, cilj je bio promicanje volonterstva u zajednici. Ja mislim da to Volonterski centar Dubrovnik, evo, ne želim se hvaliti, ali dobro radi do sada. Bravo. Možda evo privodimo polako kraju naše druženje, vjerovala ili ne, ali vrijeme je proteklo, moglo bi se. Proteklo. Istražujući, dakle, vidiš kako se dogodi, tematiku i sve ono čemu ćemo pričati, i naišla sam na naziv Burza dobrote. Pa evo, u kratkim crtama objasni i meni i našim slušateljima i gledateljima o čemu se radi. Tako, imate burzu rada, a sad imate i burzu dobrote. Puno bolje mi ovo zvuči. Tako puno je. Bolje. Znači, to je jedna vrsta alata koju vi možete pronaći na internet stranicama www.burzadobrote.hr, gdje se možete prijaviti kao volonteri. Tamo vas čeka upitnik koji ćete vi popuniti, tako da mi znamo točno s kime biste vi voljeli volontirati, koje su neke vaše karakteristike, što ste završili. Znači, na taj način mi smo jedna spona između samoga volontera i organizatora volontiranja. Znači, nije samo za ljude koji bi htjeli volontirati, nego i za različite organizacije na području grada Dubrovnika koje organiziraju volontiranje. Na toj stranici imaju vijesti svijeta volonterstva, a također ima i ponuda volonterskih zadataka. Ovo je bilo odlično kao pozivnica za sami kraj našeg razgovora. Sandra, hvala lijepa što si uspjela izdvojiti vrijeme i evo jednim djelićem približiti našim gledateljima i slušateljima ovu izuzetno zanimljivu temu, problematiku i sve ono što se vezuje uz volonterstvo. Još jednom napominjemo našim gradskim ocima, pokušat ćemo ih i upitati, da se osvrnu malo oko sebe i da pokušaju iznaći načina kako na pravo mjesto smjestiti upravo vaš rad, vaše stručnjake i sve one koji žele vam se priključiti, kako bi bilo što manje problema i naravno kako bi rad bio funkcionalniji. Hvala lijepa za ovaj put i naravno vidimo se nekom novom prigodom. Tako je, hvala ti Suzi. Dragi naši slušatelji, naša gošća je danas bila koordinatorica volonterskog programa Poduke, Sandra Dubravčević iz Udruge za razvoj civilnog društva Bonsai. Mi naravno nastavljamo naš program sa glazbom. Ostanite uz nas.